Jesu li psi najbolji kućni ljubimci? Kako bih otkrio odgovor na to pitanje, moramo se vratiti u prošlost i pogledati malo povijest pasa i ljudi. Prije nego krenemo, ako ste novi posjetitelji na kanalu i volite životinje, svakako vas pozivam da se pretplatite, a ako vam se video sviđa, podijelite ga s drugima. Učeći o psima, učimo o nama samima jer psi i ljudi imaju dugu i lijepu zajedničku prošlost, pa pogledajmo povijest pasa i ljudi. Tko je drevni predak pasa? Pas je potekao od drevnog vuka koji je izumro. Ipak može se reći da su im današnji vukovi najbliži rođaci. Kada su ljudi pripitomili pse? Vjerovalo se kako su ljudi pse pripitomili prije oko 15.000 godina. Ipak postoji jedna studija švedskog genetičara koja otkriva sibirske vučje kosti stare oko 35.000 godina. Dakle, pripitomljavanje pasa je započelo i prije, to jest ljudi su pripitomili pse prije oko 40.000 godina. Kako i zašto su ljudi pripitomili pse? Ljudi su u prošlosti živjeli nomadskim načinom života. Dakle, selili su se i lovili životinje. Znanstvenici vjeruju kako su mirisi ostataka hrane privukli vukove da se približe ljudima. Upravo tada se dogodilo i pripitomljavanje. Također, zanimljivost je kako se vjeruje da su za stvaranje kućnih ljubimaca od vukova zaslužne žene. Gdje su prvi puta ljudi pripitomili pse? Kako bismo utvrdili gdje su prvi puta ljudi pripitomili pse, poslužit ćemo se genetskim istraživanjima. Genetska istraživanja pokazuju da pripitomljeni psi potječu iz Kine, Bliskog istoka i istočne Europe. Dakle, psi i ljudi su dugo zajedno živjeli i prilagođavali se jedan drugome. Upravo zato su psi posebno prilagođeni ljudskom ponašanju. Možemo li potvrditi posebnu povezanost pasa i ljudi? Odgovor je da. Naime, znanstvenici su dokazali da se i kod ljudi i kod pasa oslobađa hormon oksitocin, važan za povezanost i povjerenje ako se međusobno pogledamo u oči. Dakle, to dovodi do posebne emocionalne povezanosti pasa i ljudi. Kako su se psi promijenili od prvog pripitomljavanja? Svi znamo da izgled pasa i vukova nije isti i da se u izgledu vide velike promjene, ipak promjene su vidljive i u ponašanju. Naime, iako su psi životinje koje žive u čoporu, one nisu ni približno tako dobro prilagođeni životu u čoporu kao vukovi. Zašto? Odgovor je jednostavan. Psi su se promijenili tako da su naučili iskorištavati ljude. Znanstvenici su vidjeli da kod rješavanja nemogućih problema vukovi upotrebljavaju razne taktike i trude se sami riješiti problem. Psi s druge strane odmah pogledaju ljude. Dakle, pseće socijalne sposobnosti su znatno napredovale u interakciji sa ljudima, ali mogućnost rješavanja problema im je slabija. Iako nije u potpunosti jasno kada su i zašto psi i ljudi udružili snage, jasno je iz svega navedenog da smo i mi i naši kućni ljubimci imali od toga koristi. Psi i danas pomažu ljudima u puno slučajeva, te mi pomažemo njima. Također imamo dugu povijest, međusobno si vjerujemo i emocionalno smo povezani, te kako više promatramo pse zapravo više učimo o nama samima. Nakon svega navedenog, možemo reći da su psi najbolji kućni ljubimci s kojima dijelimo povijest i sadašnjost. Ako znaš da još neke zanimljivosti o psima koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentare ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom ti pozivam da se pretplatiš na kanal, podijeliš video s prijateljima i prijateljicama te da lajkaš video. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!